ovo je u Nizu, dakle treći forum, on je iniciran nakon pisma otvoreno kojeg su muslimani uputili kršćanskom svijetu, posebno Vatikanu. Treći forum je imao u fokusu razmatranje kako zajedno raditi u službi mladih, čovječanstvu i kako nadići ove probleme s kojima se danas suočavamo, od kojih je najveći problem nasilje u ime vjere ili protiv vjere i bilo šta drugo, to kod drugih izaziva podozrenje, nesigurnost, nepovjerenje i tako dalje. I druga stvar, kao što ste mogli vidjeti iz ove deklaracije, jeste da lijek za takvo stanje treba tražiti u dobrom obrazovanju, u odgoju mladi, suočavanju sa tim pitanjima prije nego što dođu na takav stepen da se više ne može kontrolirati. I naravno da bismo imali tu zajedničku koordinaciju, treba imati stalno dijalog koji pomaže da razumijemo jedni druge. I četvrta stvar je da ne treba sjediti i čekati da se stvari riješi same, nego treba poduzimati akcije zajedničke za sprečavanje nasilja u svijetu. Bilo je i učesnika koji su iz Sirije, iz Iraka i koji su svjedočili svojim prisustvom šta se događa tamo, i to je naravno zabrinjavajuće za sve one koji prate šta se događa u svijetu. Papa nije imao nešto posebno da kaže, osim to da je ovaj forum ono hrabrio, da je pozdravio, da je kazao da podržava to što je već započeto u vrijeme njegovog prethodnika, pape Benedikta XVI, i da sve takve vrste akcije imaju podršku Vatikana. Dakle, to je jako važno da se nalaze i muslimani i katolici na zajedničkoj liniji odbrane osnovnih ljudskih vrijednosti.